nezahvalnoj fazi utakmice na 0-1 izjednači 4-5 minuta prije kraja i da u ovim penalima koji su slijedili djeluje i samouvjerenija, samopouzdanija, sigurnija, smirenija nego Brazil u konačnici uđe po treći put od zadnjih 6 svjetskih prvenstava među 4. U biti nas, realno gledajući, svrstava među zemlje koje nisu nikakvi outsideri, koje nisu neka srednja liga nogometa, nego jedan vrlo ozbiljan kontinuitet i tako to gledaju svi. Dakle, mi kada govorimo sa liderima, oni gledaju na Hrvatsku kao nogometnog giganta, to uopće nema dileme. Pa sad ćemo vidjeti, ja ne mogu ići na polufinale, onda ćemo vidjeti. Za finale doček? Na finale. Molim? Se sprema doček? Sigurno će biti. Dakle, ja sam rekao jučer kad sam se čuo sa predsjednikom HNS-a Pustićem i izbornikom Dalićem, bili smo još u Španjolskoj, kažem ja Zlatku, ti ne ideš na prvenstvo bez da igraš svih 7 utakmica. On kaže i to većinu 120 minuta.